Glava 51. Poslušajte me koji idete za pravdom, koji tražite gospoda. Pogledajte stijenu iz koje ste isječeni i duboku jamu iz koje ste iskopani. Pogledajte Abrama, oca svojega, i Saru koja vas je rodila, kako ga inokosta pozvah i blagoslovih ga i umnožih ga. Jer će gospod utješiti Sion, utješit će sve razvaline njegove i pustinju njegovu učinit će da bude kao Eden i pustoš njegova kao vrt gospodnji, radost će se i veselje nalaziti u njemu, zahvaljivanje i pjevanje. Poslušaj me, narode moj, i čuj me, rode moj, jer će zakon od mene izaći i sud svoj postavit ću da bude vidjelo narodima. Blizu je pravda moja, izaći će spasenje moje i mišice će moje suditi narodima. Mene će ostrva čekati i u moju će se mišicu uzdati. Podignite k nebu oči svoje i pogledajte dolje na zemlju, jer će nebesa iščeznuti kao dim i zemlja će kao haljina ovetšati i koji na njoj žive pomrijeće također, a spasenje će moje ostati do vijeka i pravda moja neće nestati. Poslušajte me koji znate pravdu, narode, kojemu je u srcu zakon moj. Ne bojte se ruženja ljudskoga i odhuljenja njihova ne plašite se, jer će ih moljac izjesti kao haljinu i kao vunu izješće ih crv, a pravda moja ostaje do vijeka i spasenje moje od koljena na koljeno. Probudi se, probudi se, obuci se u silu, mišico gospodnja, probudi se kao u staro vrijeme za naraštaja prošlih. Nijesi li ti isjekla rabu i ranila zmaja? Njesi li ti isušila more, vodu bezdana velikoga od dubine morske načinila put da prođu izbavljeni? Tako oni koje iskupi gospod, neka se vrate i dođu u Sion pjevajući i veselje vječno neka bude nad glavom njihovom. Radost i veselje neka zadobiju, a žalost i uzdisanje neka bježi. Ja sam utješitelj vaš. Ko si ti da se bojiš čovjeka smrtnoga i sina čovječijega koji je kao trava? I zaboravio si Boga, tvorca svojega, koji je razapeo nebesa i osnovao zemlju. I jednako se bojiš svaki dan gnjeva onoga koji te pritješnjuje kad se sprema da zatire. A gdje je gnjev onoga koji pritješnjuje? Brzo će se oprostiti sužanj, neće umrijeti u jami, niti će biti bez hljeba. Jer sam ja, gospod Bog tvoj, koji raskida more, da valovi njegovi buče. Gospod nad vojskama ime mi je. Ja ti metnuh u usta riječi svoje i sjenom ruke svoje zaklonih te, da utvrdim nebesa i osnujem zemlju i rečem Sionu, ti si moj narod. Probudi se, probudi se, ustani Jeruzaleme, koji si pio iz ruke gospodnje čašu gnjeva njegova, pio si i talog iz strašne čaše ispio si. Od svih sinova koje je rodio, ni jedan ga nije vodio, i od svih sinova koje je othranio, ni jedan ga nije prihvatio za ruku. Ovo te dvoje zadesi. Ko te požali? Pustoš i rasap, i glad, i mač. Ko će te utješiti? Sinovi tvoji obamrli leže po krajevima svih ulica kao bivo u mreži puni gnjeva gospodnjega i karanja Boga tvojega. Zato čuj ovo, nevoljni i pijani, ne od vina. Ovako veli gospod tvoj, gospod i Bog tvoj koji brani svoj narod. Evo uzimam iz tvoje ruke čašu strašnu, talog u čaši gnjeva svojega. Nećeš više piti, nego ću je dati u ruke onima koji te muče, koji govoriše duši tvojoj, sagni se da prijeđemo, i ti si im podmetnuo leđa svoja, da budu kao zemlja i kao ulice onima koji prelaze.